I nadam se da ste uživali u ovom kratkom filmu gdje se već može dobiti jedan dojam o Skywayu i što je općenito sve to. Moj večerašnji zadatak je da vam prenesem uglavnom najosnovnije informacije o ovom projektu ovoj mogućnosti i općenito o svim mogućnostima koje pruža SkyWay. Ja sam se upoznao sa skyway ove godine, negdje u četvrtom mjesecu i sviđala mi se ta ideja, sviđala mi se ova tehnologija i odlučio sam ući u ovaj projekat, prvenstveno kao mali investitor, ali sam kasnije vidio da projekat će biti jedan ogroman projekat i bit će, bit će stvarno nešto veliko u svijetu za koje će ljudi znati i koristit će ga svakodnevno za putovanja. Kada pričamo o jednom projektu, moramo spomenuti gospodina Junickog, koga vidite ovdje na slici sa desne strane. On je začetnik ovoga velikog projekta. On je to zamislio još davne 1978. godine. Kada je bilo uglavnom projektiranje razmišljanje o tehnologiji, o dizajnu. Znači, sve to tada bilo još na, na papiru. Kada su 2014 odlučili stvarno pokrenuti ovaj projekat. Tada je već bilo preko 300 milijuna dolara investirano što vlastito kapitala, što od nekih velikih investitora. I tada su izdali 60 milijardi dionica. Tada je dionica imala omjer 1 naprema 1500. Objasnit ću vam kasnije kako što znači to. To je u stvari jedan popust ili što oni kažu, jedan diskont koji je za one koji su prvi startali sa ovom kompanijom, koji su vjerovali dok je još bilo u projektima, u povojima, znači na samom početku. Kasnije, 2015. je taj diskont dionica bio već jedan naprema 600 a 2016. od 305 pa negdje do 210. Mi se sada nalazimo, faza je počela u 2014. godini i završit će krajem 2017. Znači, podijeljeno je u 15 faza i u svakoj fazi se odradi određeni dio, skupi se određeni novac od dionica, <kluh> tako da će već sljedeća faza krajem mjeseca, od 12. mjeseca, prosinca ili decembra, ići će se na devetu fazu. Znači, mi se nalazimo tu, ne, tu negdje, znači, krajem 2016. godine. <coughs> ono što se dogodilo u 2016. godini u pojedinim fazama je bilo demonstriranje o dva vozila i je na velikom međunarodnom sajmu u Berlinu. Službeni naziv je Inotrans, gdje sam ja bio nazočan, tako da sam uživo mogao vidjeti, sjediti u tim vozilima da e, i naravno 145.000 ljudi je tada već vidjelo. Vidjeli su i konkurentne firme, 120 izlagača iz 80 zemalja je bilo prisutno na tom sajmu to je bilo u devetom mjesecu ove godine a ono što je jedan veliki, mogu reći najvažniji događaj koji će biti otvoren sutra a to je u okolici Minska će biti otvoren ekotehnopark. Oni su se odlučili za to. Ovdje još uvijek imam samo skicu. EcoTechnoPark su se odlučili da ova vozila koja su bila predstavljena u Berlinu Jel, jel se sada čujemo? Izbacilo me, možda ću morat tražiti novi link, super. Jer ako slučajno neko uđe na ovaj moj link, onda mene izbaci. Dobro, ja se ispričavam. Evo, na sreću, hvala Bogu, brzo sam se uspio vratiti. E, dakle, e, radi se o tome da je sutra predstavljanje otvorenje Eko u okolici Minska. Nažalost, stvari su se tako događale da nisam mogao otići, ali vjerujem da budemo se organizirali pa ćemo u jednoj većoj grupi 15-20 ljudi otići tamo. Kada će biti još interesantnije. Dakle, rekli smo da će biti sutra krenuće vožnje sa Unibusom i sa Unibajkom. Unibajk je od 1 do 3 osobe, a Unibus je za 14 osoba, a mogu se 4 takva unibusa povezati. Znači, to su zamjene za tramvaj, trolejbus, gradske autobuse i metro. Već je počela gradnja ove velike tračnice i u produžetku još 15 km, inače ovaj ekotehnopark je na 35 hektara. I... U trećem mjesecu 2017. godine je plan da se otvori ta velika tračnica za Juni Speed, to je vlak koji se kreće brzinom do 500 km na sat i Juni Trans koji je isto već započela gradnja. To će biti za transportni promet tako dakle, da sutra su se već najavili političari i veliki investitori iz deset zemalja gdje će se razgovarati o investicijama, o projektima, o realizaciji ciljanih projekata prvenstveno Indije, Australije, Rusije i Ujedinjenih arapskih emirata, točnije Dubaj i još jedan grad. Dakle Sutra će biti jedan povijesni trenutak u Eko Tehnoparku gdje će gospodin Junicki primiti znači, delegaciju iz desetak zemalja i postojala je jedna forma, svi koji su se htjeli s njim naći, mislim na velike investitore i ljude koji odrađuju projekte, tako da će njegovo vrijeme, već u stvari danas su počeli razgovori, ali sutra i preko sutra će biti s njim razgovori dakle, o svemu ovome. Evo, jedan malo kraći ulog o svemu tome. Evo još jedna slika sa sajma u Berlinu. Tu u pozadini se vidi taj bus. Mi smo došli tamo odmah nakon otvorenja u 9 sati, a već je bilo puno krcato, tako da je jako teško bilo i slikati ući tamo unutra, ali uspjeli smo sve i vidjeti. Nakon toga sam bio u Rigi u Latviji, gdje su bili predstavnici regionalni lideri. Bilo je nekih iz 80 zemalja regionalnih lidera, znači 80 predstavnika i bili su pozvani neki lideri iz Latvije, Bjelorusije i Rusije, tako da nas je bilo tu svega oko 250. Tu smo dobili odgovore na mnoga pitanja, e, tri dana je trajao taj seminar, odnosno kongres, e, na koji smo mogli dobiti konkretne odgovore o svim projektima i u budućnosti e, što će se događati, u, prvenstveno u 2017. godini moj zadatak nije večeras da vam pričam najsitnije detalje tako da ćemo proći e, o, o, po o, ovoj prezentaciji da dobijete e, sve ono što je bitno reći da se nalazimo već u ovoj zelenoj fazi i e, koje će e, koje je došlo do tog trenutka da već imamo gotova vozila, gotove tračnice, evo, sutra otvaranje, ekotehnoparka za 3-4 mjeseca kompletno završetak, tog demonstracijskog parka gdje će ljudi moći doći tamo besplatno se provozati isprobati, dogovoriti, vidjeti sve uživo da to stvarno postoji, da je to realan projekt, znači i za investitore koji investiraju u dionice, a i posebno za one koji žele naručiti znači ovakvu vrstu prijevoza. Tako da već 2017. godina će biti rješenje onih, neću reći obećanja, nego planova koji su bili u proteklih 38 godina. Evo malo da vidimo što se, o čemu se tu radi i zašto smo mi tu. Evo nećemo toliko ulaziti, ali gospodin Anatolij Junicki jedan veliki ruski znanstvenik, inovator, a on je i ujedno i vodeći glavni konstruktor. 140 patenata, moram reći da su je ovozila ovo i te kotači, to, je, to su sve njegovi patenti koji su evo na sreću i zaživjeli. Ovo je ekipa u Minskoj, inače imaju urede u St. Petersburgu, imaju u Rigi imaju u Minsku najveći ured i u Moskvi jedan ured. E, ovdje je zaposleno oko 200 ljudi u Minsku, 120 vrhunskih stručnjaka iz radnih zemalja i još oko 80 administratora, naučnika i ostalih znači, e, zaposlenika u kompaniji. <clears throat> Zašto je Skyway potreban? Prvo zato što se izuzetno može uštedjeti, znači otprilike polovica sredstava ti je potrebna za izgradnju u na, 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 odnosu na klasičnu željeznicu. Isto tako pole, polovica sredstava je za održavanje, a država ili e, neka kompanija će imati puno brži povrat uloženog novca. Otprilike 4 do 5 puta, tu su jako bili skromni, je brži nego klasična željeznica. Vangradski promet se testira već u San Petersburgu, rekli smo u trećem mjesecu će biti u Tehnoparku. Ja jedva čekam da se provozam sa tim vlakom do 500 km, a već za dvije, 3 godine će biti počet će testiranja jer se radi na projektu do 800 km na sat. Ako putujete 1200 km, ja sam siguran da sa SkyVem ćete puno brže doći nego sa avionom. Jer na aerodromima se čeka puno, uvijek, uvijek ima nekih vanrednih stvari, vremena gdje čovjek izgubi. Tako da Skyway je stvarno nešto fantastično. Neovisan je o vremenu, znači može ići na minus 40, može na plus 60 se voziti znači tokom čitave godine, pogodan je za pustinje, velike hladnoće, ne postoje prepreke, planine, uvale, kanjoni, rijeka, jednostavno nešto potpuno novo, moderno, koje će biti jedna velika revolucija kao što je prije 200 godina bila i željeznica. Može se je pokretati sa obnovljivim izvorima energije, neću i sada sve nabrajati, ali prvenstveno električni, moći će se ići na, na, na plin, na metan, na zemni plin, čak i na alkohol, znači sve su mogućnosti, naravno i za dizel lokomotive, ali otprilike 8 do 10 puta manje, manji motori, jer su ova vozila tako konstruirana da je uz, jako velika aerodinamika, 3 do 5 puta bolja nego trkači automobili, to ću vam kasnije objasniti, zbog čega je to. Ekološki je tih, samo 60-65 decibela. I ono što je izuzetno važno, danas prijevoz nije siguran, svaki dan smo e, svjedoci da se događaju nesreće i željezničke, a i u automobilu, autobusima, svugdje. Ovo je stopu čak i tisuću puta, znači sigurnije, jer jedna šina ide na jednu stranu, druga na drugo, znači ne postoji mogućnost sudara. Ne, neće se udariti životinja zato što vani su od 15 do 35 pa čak i 50 metara ako su neki kanjoni na visini, znači neće udariti jednu srnu, divlju svinju ili nešto drugo. Jel? Ja? <tuh> Tako da ima niz prednosti, a evo već sam ispomenio, znači Unibus, Unibike, to su za gradski prijevoz, izuzetno su dobri za razgledavanje ne znam neki nacionalni parkova recimo Unibike kao sportski prijevoz jer dok se vozite možete vježbati u njemu brzina je do 150 km na sat razdaljina 200 i kapacitet Unibike 1 do 3 evo ćemo ispraviti osobe a Unibus je do 168 osoba Unicar za prijevoz sitnog materijala terete. Rusija na primjer ima prosjek teretnog prometa 6 km na sat i oni su izuzetno zainteresirani da kupe ovaj projekat jer će im brzina i samim time i cijena prijevoza biti puno povoljnija, a izgraditi se može u jednom danu prosječno ako rade nekoliko kompanija do jednog kilometra ovakvih šina zatim Unispeed povezuje gradove, države, regije, kontinente do velike brzina zasada do 500 km kapacitet do 500 osoba i neograničeno razdalje na 10.000 km evo ovako izgleda jedan Unispeed gore a Unibus je dolje znači tu isto samo što su ovi ispod do 150 km na sat. Ovo je teretni prijevoz, ima više kombinacija, znači da se viljuškarom, da se rasuti teret može utovarivati, istovarivati, istovar traje samo 8 sekundi. Ovo je Unibike, znači prvenstveno namijenjen za razonodu, za privatne vožnje, znači jedna, dvije ili tri osobe. Evo ja sam imao prilike sjediti u jednom u Berlinu, stvarno udobno. E, sjedalo je također, e, evo ovdje se možda bolje vidi, ovo sjedalo je isto njihov patent. Zatim ovo staklo 1,5 cm debljine zamjenjuje izolaciju kao 1,5 metar betona. Znači e, i to im je isto njihov, njihov ovaj, izop. <gles> Isto tako, može se u ritovima nacionalnim parkovima povezati. Vrlo lako se izgradi, ne narušava se ekologija. Potpuno električni, znači nema CO2, nema nikakvih zagađenja. I to je puno ljepše i užitak razgledavanja, nego doći u sa autobusima, pa onda brod, znači oba dva idu na dizel pogoni i sve to zagađuje. Jel? <clears throat> Zašto je i kako je moguće da tehnički bude toliko bolji? Pa HUR željeznica je stvorena potpuno novim revolucionarnim pristupom. Prvo, u kopnenom prijevozu je vučna sila potrebna uglavnom 90% za otpor zraka i 10% za otpor kotrljanja. Ovdje imamo jednu posebnu konstrukciju i zato što nije na, na zemlju, na, na podlozi, nego na 3,5 do 15 metara visine, to za gradski prijevoz govorimo, puno je manji otpor zraka i 45% se vučna snaga smanjuje, znači manje energije je potrebno za to. Puno slabiji i manji elektromotori bi mogli isto pokretati, ali za svaki slučaj oni će stavljati sasvim dovoljne snage za to. Otpor zraka je veoma smanjen, tako da okrugli kotači koji se bešumno kreću, 85% manje opterećenja i trošenja kao klasična, željeznica. Klasična željeznica ima otprilike ovako šin, ovo je šina i onda iznad dolazi kotač koji se leluja i kad se vozite željeznicom, tramvajem, uvijek ćete čuti lupkanje, treskanje, znači udarenje i zato oni često moraju, eh, eh, ti radnici koji rade na na toj pruzi, kontrolirati i kotače. Sigurno ste vidjeli da čovjek kad stanete na jednoj stanici ide i lupka te kotače, znači mora provjeravati stalno. Ako nešto nije u redu, onda se mijenja. Kod Skyway HUR tehnologije je to vrlo precizno napravljeno od posebnih metala, legura metala, koji su vrlo trajni i oni kažu da je rok trajanja takvih E, tračnica oko 100 godina. <clears throat> Ovdje su izračuni, ima bezbroj studija, projekata o, o tome, tome često ljudi pitaju da li ima na internetu, se može naći, a možemo uvijek i poslati mailom. E, svaki koji se registrira na web stranici može skinuti e, puno takvih informacija. Ovo je e, baš slika, znači e, Evo ja sam stavio ovu englesku sliku da se lakše mo možemo snaći. Znači imamo ovu glavu, imamo unutri beton i ovdje imamo ne znam 120 ili 150 čeličnih e, šipki. Znači sajli u stvari koji drže čvrstoću i koji su zaduženi za e, sigurnost i oni se već testiraju godinama tako da stvarno e, izdržljivost čvrstoća i trajnost je u prvom planu. Što se tiče kotača, ovih za gradski prijevoz imamo sigurnosne kotače koji idu sa strane, koji ne dozvoljavaju izvrtanje, tako da i pri najvećim brzinama od 150 km na sat imamo jako veliku sigurnost. Inače, sami kotači su elektromotor, zato je konstrukcija puno lakša i na taj način se dolazi do uštede, znači M su lakša ta vozila, je puno lakše startaju, izuzetne kočnice imaju, tako da, ali naravno postoje tu niz današnje moderne tehnologije koja dozvoljava jako visoku preciznost navođenja i ovih vozila da ne dođe do sudara jednog ispred drugog to je isto već testirano više godina, tako da, da je to isto sve spremno za upotrebu. Takozvani junitski linearni gradovi za koji je Dubaj zainteresiran. Ne znamo da li će Dubai davati, da li će se raditi dionice, možda će oni sami isfinancirati to, ali uglavnom radi se o ovim zgradama, na kojima koji će biti povezani sa juni busevima, juni bajkovima i kod njih je to interesantno, pogotovo što oni tamo u Dubaju uvijek žele imati nešto novo, revolucionarno tako da su oni jedni od prvih korisnika ovih Skyway projekata. Europska unija planirana je od Londona preko Berline Moskva, i dalje Vladivostok, pa i čak ne znam kako, ali povezat nekako žele i Tokio, isto tako iz Barcelone preko Minhena do Moskve, i dalje znači tom rugom povezati kompletnu Aziju. Australija je također zemlja koja već nekoliko godine, već četiri godine radi projekte, Melbourne, Sidney, i e, povezat će oko Australije. Australija je zemlja koja 100 godina u željeznicu nije investirala veliki novac. I sada je vrijeme. Robert Hook, kojega sam imao čast upoznati, malo razgovarati s njim je bio ministar prometa i veza u Australiji, i on je nosilac projekta, i on radi za Skyway tako da imaju jako dobre e, međunarodne odnose. I oni su svi već sada u Minsku na pregovorima. Rusija je zainteresirana, spomenuo sam, za teretni program. Zatim je tu i Bolivija za teretni, pa Vjetnam. I spomenjali smo i u Arapske Emirate, znači u Dubaju i Šarjahu. To je isto jedan grad, znači žele povezati br brzi gradski prijevoz i ove linearne gradove koje su izuzetno lijepi i atraktivni. Evo, vratili smo se ponovo u park. žao mi je što ne mogu sutra biti tamo, da to vidim, ali vjerujem da ćemo uskoro sa jednom ekipom, znači tamo treći mjesec kad otvore Unispeed, otići i vidjeti. Ono što je bitno reći, da kompletan Skyway ne ovisi o našem novcu, mi smo jedan mali dio, mi spadamo pod Skyway Capital, negdje oko 15% investicije ide u ovaj Global Transfer Investment. Inače, jedna neovisna revizorska kuća u Engleskoj, ja mislim da imamo i sažetak, odnosno kompletne projekt studije o tome, oni su procijenili ovaj projekat od junitskih korporacije, Znači, na 400 milijardi, ovdje piše USD, ali ja imam podatak da je to 400 milijardi engleskih funti. Tako su barem u Rigli govorili i pokazali na prezentaciji. Ovdje imamo velike investitore koji sudjeluju sa 34%, a Unitski korporacija je vlasnik GTI Global Transfer Investment, 51%, znači Unitski nikada neće prodati više od 50%. 1% ovaj, e, dionica. E, dakle, osim Skyway Capitala imamo još i ovaj Svig i imamo još jednu e, brokensku kuću koji su isto prodavali dionice, tako su oni i pokrenuli to, međutim brokenske kuće nisu baš bile uspješne, tako da će se ukinuti od nove godine ostaće samo Skyway Capital, gdje je gospodin Kudrašov, koga sam isto imao prilike upoznati, razgovarati s njim. Poslije, jedan mlađi momak, mislim da je 10 godina mlađi od mene, ali izuzetno obrazovan i prirodan, normalan, što bi mi rekli, sa kojima se može razgovarati, koji hoće pomoći, on je direktor, znači ove Skyway Capital kompanije gdje se mi, nalazimo. Da ne objašnjavam ovaj kompletno sve list, idemo jedan dalje. Oni su sada u ovoj fazi, rekli smo da podsjetim, nalazimo se u osmoj fazi, gdje su sada evo, dionice u paketima od 1000 dolara, ovo ovaj je jedan inotras paket, nazvan po inotrans Berlinskom sajmu. Prvi put kad ga kupite 150.000 dionica, do kraja osme faze, koja će biti negdje od 15. do 31.12., znači još neki mjesec dana. Ako kupite dva takva paketa, na drugom paketu ćete dobiti 200.000 dionica, a na trećem paketu imate 250.000 dionica. A, nisam rekao do sada, a, dionice koje će izaći na burzu krajem 2017. ili, ili početak 2018. A, tada je planiran izlazak na burzu već su spremni papiri. A, jedna dionica će vrijediti 1 dolar. To ćete u back office -u, kad uđete i kad odaberete dionice, moći vidjeti da je to tamo već naznačeno. Neko će reći ako bude i 10 centi da ćemo dobro proći. Dobro bi prošli i tako, ali plan je sa jednim dolarom da se izađe na burzu. A svaki od vas će moći prodati dionice ako želi. Ako ne želi prodati, onda će dobivati dividendu jer već za 2017. godinu se planira, znači bit će neke dividende, jer da bi se izašlo na burzu potreban je jedan živoći projekt, a oni sada intenzivno pripremaju 4-5 projekta. Kako se tu počelo, bude počelo obrtati e, i graditi, e, već ćemo imati neku dividendu. A dividenda će se isplaćivati u 2018. godini. Evo idemo dalje na pakete. Imamo velike pakete, ovdje su čak i naznačeni diskonti. Recimo na 5000 dolara, to je pojedinačna, znači jednokratna uplata. Takve uplate je najbolje uplatiti preko banke. Plaća se u Dubai banku i za 4-5 dana je novac na računu u i onda možete kupiti recimo ovaj paket. Onaj koji kupi paket od 5000 dolara, dobit će jedno drvo, jednu jabuku sa zasađenim, znači u njegovo ime bit će, ako budemo išli u Minsk, moći ćemo vidjeti znači koji investitori su najviše pridonijeli, znači bit će jedan natpis na toj jabuci, to možete isto vidjeti, ima, ima već takvih slika. Ovaj je od 10.000 dolara, od 5.000 dolara dobijete 1.200.000 dionica, od 10.000 dolara dobijete jedno ekskluzivno drvo, ne znam za koje. 2.650.000 dionica, zatim jednokratno 25.000 dolara, to je 6.875.000 i jednokratno 50.000 dolara. 14 milijuna 500 tisuća dionica. Do 50 tisuća dolara se još smatra malim investitorom, a od 50 do 100, točnije od 100 tisuća dolara smatraju ve, velike investitore. Evo, tko ima novac, nek izvoli, a onaj koji nema toliko, neka dobro razmisli koliko se može investirati da se ne napravi neku štetu u kućnom budžetu dakle to je ipak jedna investicija nitko ne može garantirati ni kompanija ni vi ni burza ni nitko na svijetu uvijek može biti nekih ne, neki stanja ne znam rat ili nešto tako da opet trebamo staviti novac koliko mi smatramo da možemo. Uvijek se može kasnije kupiti novi paket ako želite. Ovo su isto veliki paketi, znači mjesečno 500 dolara uplata, diskont je 230, installment znači mjesečno se plaća. Možete platiti i 2, 3, 5 mjeseci, možete svih 10 rata platiti, ali možete svaki mjesec jedno. Znači, 150.000 dionica. Za 1000 dolara mjesečno 10 mjeseci dobijete 2 milijuna Za 2500 dolara mjesečno 6.650. I za 5000 dolara mjesečno 10 mjeseci 14 milijuna dionica. Imamo ove male pakete, znači start. 25 dolara mjesečno, 10 mjeseci, znači ukupno 250 dolara. Osnovna, osnovni broj dionica je 22.500, međutim ako kupite, 2 mjeseca platite u roku od 24 sata, onda ćete dobiti ekstra bonus 5.000 dionica, znači 27.500 dionica. Moj savjet je da kupite u prvom mjesecu, i odmah ću vam paket pozeleniti, onda znate da, ste, da imate pravo i na dodatnih 5000 dionica. Mjesečno 500 dolara, ali samo 8 mjeseci, znači ukupno 400, dobijete 40.000 plus bonus, isto vrijedi pravilo, 2 mjeseca platite u roku 24 sata, dobijete još 8.000, ukupno 48.000 dionica. Zatim imamo dva mjeseca po 300 dolara, 99 tisuća dionica i 100 dolara mjesečno, 10 mjeseci, znači ukupno 1000 dolara ste platili, dobivate 150 i 40, 190 tisuća dionica. Imamo još jedan ovdje biznis paket, krenut ću od nazad, 200 dolara mjesečno, 9 mjeseci, znači 1800 dolara, gdje dobijate, ako ste platili dva mjeseca, dvije rate u jednom mjesecu, 378 tisuća dionica. Ja kažem ko si može omogućiti sebi ovaj paket, to će mu otprilike biti dovoljno za jednu solidnu mirovinu od dividende. Znači da dobije nekoliko tisuća kuna mjesečno, to će dobiti odjednom u godinu dana za svi 12 mjeseci, ali od toga već umirovljenici mogu, mogu dočekati stare dane bez da prodaju znači, svoje dionice. Ovo je isto jedan paket koji se plaća 10 mjeseci po 100 dolara, ali od ova tri plava paketa možete izabrati po jednom računu samo jedan i koji Naročite taj možete i otplatiti, ne možete drugi, ne možete ga ponavljati. Da, kraju dobijete, znači, 1%. Znači, ova je 250 dolara mjesečno, 10 mjeseci, na kraju, kad platite zadnju ratu, još 2% vam se da. I imamo ovaj od 500 dolara, gdje dobijete 1.150.000 dionica, 10 mjeseci plus 3%. Uh, kompanija uh, Skyway Capital uh, daje jednu mogućnost za one koji su preporučili nekome ove dionice. Uh, to je i osmišljeno za male investitore da se na taj način uh, direktnom preporukom preporuči nekom svom prijatelju, bratu, roditeljima, djeci, uh, susjedu ovi ovaj paketi. I ako netko kupi dionice, kasnije ću pokazati bonus tablicu, kompenzacijski plan. Ako zaradite na bonus računu, to je jedna specijalna zarada, imate pravo od tog, pa, od tog novca kupiti ove pakete. Naravno iz bonus računa možete i sve ostale pakete kupiti, ali e, ove pakete možete samo iz bonus računa. Znači 250 dolara, 30.250, to ne ide na rate. 400 dolara imate 52.800 i jednokratno 1000 dolara, 209.000 ili jednokratno 1800 dolara dobijate 415.800 dionica. Na bonus računu se skupljate novac i kad nakupite dovoljnu količinu, moja preporuka je pred promjenom sljedećeg diskonta, Znači dan, dva ranije, dok ne bude velika guža, onda si kupite takav paket ako želite. <tak> Imamo u My Investment u web uredu i ovu tablicu gdje možete znači, od 15 dolara kupiti 450 dionica, pa 30 dolara 1050 dionica, 60, 130 dolara, 200, 300, 1002 do 150.000 dolara samo se ovdje ide na, klikne se na plus 1, dva, tri, deset koliko želite paketa i dolje nastavite sa plaćanjem. Znači, ovo su cijene u dolarima, a ovo su komadi. Evo ono što sam spominjao ovdje je naznačena cijena, znači sa datum izlaska na burzu. Ako netko smatra da je to preveliko. Znači za 15 dolara da ćemo za godinu, godinu i po dana vrijedi 450, nek sačeka godinu dana, ili kako sam dobio informaciju, već negdje u petom, šestom mjesecu sljedeće godine se očekuje da će se prodati ove dionice. Jer je preko, tri, preko 50% rezervirano i prodano, a 35 milijardi dionica već sada... Znači, je u e, e, izašlo u prodaju tako da neće biti još puno pogotovo ako dođu ovi veliki investitori sada sutra preko sutra uzmu nekoliko milijuna e, tada će brzo nestati ove dionice šta hoću reći ako sad čekate ne znam treći četvrti mjesec za 15 dolara nećete dobiti 450 možda ćete dobiti 150 jel znači, što duže čekamo to je manji rizik ali je i manja mogućnost e, zarade, odnosno vrijednosti dionica. <gled> mogućnost plaćanja imamo nekoliko procesora od poznatijih OKP i Perfect Money. E, mi u Hrvatskoj ne možemo još Visa kartice koristiti, e, ali koristimo recimo bankovnu doznaku putem IBANA i SWIFTA ili e, Advanced Cash, ADV Cash, Pair, znači isto postoje mogućnosti. Za svaku dionicu kada kupite jedan paket ili otplatite zadnju ratu, treba kreirati certifikat. Sad su to pojednostavili, pa ne morate za svaki posebno. Samo se završi registracija i dobijete znači certifikat koji vam, evo ovo je bilo u 20. oktobar, i tu je već bilo 26 milijardi e, dionica prodano, a sada je mislim negdje između 35 i 40, e, nisam sad o, zadnjih 10-15 dana radio certifikat, onaj koji je vidit će da e, jako brzo se sada e, prodaju e, dionice. Vrijeme radi za onoga, tko radi najbolje stvari, za dobrobit većine. E, to su oni osmislili, meni se to jako e, sviđa, pa sam stavio ovaj ovdje. Evo, pustit ću jednu, e, kratki, jedan kratki video od dvije minute, čisto da malo e, odmorim glas, pa nastavljamo, imamo još 5 do 10 minuta. okreće, ali me čujete i dalje. Da vidim jel me neko sluša još ili sam svima dosadio. Jela, Nikica su tu. Ivo, odlično. Onda ćemo ovaj službeni engleski zaustaviti. opa, pa svi ste tu. Odlično. Odlično. E, Evo idemo proći još i marketing plan pa onda ko bude imao i nekih pitanja. E, imamo u osnovi vrlo je jednostavan marketing plan. E, ja sam 23 godine u mrežnom marketingu i rijetko koji marketing plan sam vidio toliko jednostavan, možda 2 3, svi oni izgledaju e, veliko jako obećavajuće, nude sve i svašta, brda doline i da vas zavaraju u startu, onda na kraju umjesto 50-60% od prodanih cijena proizvoda ili usluga, vi dobijete 5-10% svakakvi binarni sistemi. I upoznao sam im preko 120% i moram reći da je Skyway jedan od najjednostavnijih. Nije bio tako jednostavan, ali naš jedan sponsor iz Slovačke je sjeo sa njima i sjedili su cijelo popodne i napravili su da bude jednostavan, da bude interesantan za ljude koji ga preporučuju. Dakle, prvenstveno Skyway i najveću mogućnost nudi sa vlastitom investicijom, to smo sada prošli ove pakete, ali ako želite nekome preporučiti, također je interesantna znači provizija. Znači imamo šest poslovnih nivoa, od partnera do top eksperta, pa ćemo ih sada proći. Vi kada se registrirate u Skyway, znači potpuno je besplatna registracija, izuzetno bitno. Nije obavezno znači kupiti odmah na startu neki paket i nemate mjesečnih obaveza kupovine, aktivacija i ne znam koje drugih ludorija. E, druge MLM kompanije koje rade, od 50 do 150 eura, čak i 250 eura su mi nudili neki dan, morate kupovati proizvode da bi uopće dobili bonus. Pazite sad ovo. Ovdje se registrirate besplatno, učlanite osobu koja će investirati i već imate 15%. Tu mogućnost imate 30 dana. Neko vam investira 1000 dolara, vi ste zaradili 150 dolara, znači 15%, nema mjesečnih obračuna, tjednih obračuna, novac vam je u roku minutu dvije na vašem računu dostupan za isplatu ili kupovinu paketa dionica. Znači, vrlo jednostavno, prosto, lako za razumjeti. level bonus, znači možete dvije, tri, pet, deset osoba, imate šematski prikazanu mrežu vaših ljudi gdje uvijek možete vidjeti koji ljudi koliko su investirali, gdje se nalaze, koji nivo imaju, e, tako da je vrlo jednostavno i transparentno. Dobijete SMS poruku, dobijete e-mail za svaku proviziju za bilo koga u vašoj dubini. Vi kao partner imate pravo do četvrte dubine dobivati, znači ako ste vi učlanuli, članuli Ivicu, Ivica je učlanio Maricu, na Maricu dobijate 4%. Zatim Marica je učlanila snježanu u trećoj dubini, tu dobijate 2% i snježana je učlanila jelu, na jelu dobijate 1%. Znači, to je sva mudrost. Idemo dalje. Ako ste vi investirali 100 dolara, da li paket od 50 pa ste 2 mjeseca platili, ili 4 mjeseca po 25, ili jednom od 100 dolara, potpuno je sve jedno, Imate dvije osobe sa 100 dolara investirano, vi ste konzultant, dobijate 15% na prvu liniju, 5% na drugu, 3% na treću, 2% na četvrtu i 1% na petu dubinu. Slični marketinzi koji rade na tržištu do pete dubine iziskuju jako velika ulaganja i rad izgradnje mreže, svega ostalo da bi dobivali znači, to. Lider ste, ako ste investirali 200 dolara, imate tri osobe koje su investirali u vašoj prvoj liniji 200 dolara. Tada imate na prvu liniju 15, na drugu 7, pa 5, 3, 2 i 1% do šeste razine. Kao lider imate pravo na jedan dodatni bonus koji vam sjeda na share račun, share account, dobivate još 15%, Znači bonusa na sve vaše direktne. Na primjer, ako vam je ovaj investirao 200 dolara. Dobit ćete 15%. Znači, dobit ćete ukupno 30 dolara. Na onih 30 dolara dobijete još 15% koje vam ide u share account. Ovdje piše 50. To je bilo nažalost u prošlim fazama. Sada je to samo 15, ali opet je interesantno za sve koji namiravaju graditi mrežu. Master nivo stjećete ako imate tri direktna lidera i tada imate znači 15, 7, 5, 4, 3, 1 i 7, 8, 9 dubina 0,5%. Master dobiva još ekstra na share bonus 20%. I ekspert, ako imate tri mastera, vlastite investicije 5000 dolara, master treba imati 1000 dolara, to sam izostavio u prošlom primjeru. Znači ekspert već mora imati značajnu investiciju, ali taj koji je ekspert, on je vjerojatno investirao svojih možda 200, 300, 500 dolara, a ostatak je zaradio od mreže, pa nije mu problem investirati i dalje. Ekspert dobiva 16%, 7, 5, 4, 3, 1 jer 7. do 9. razine 0,5, 10. do 20. dubine 0,2% i dobiva 30% šer bonusa. I imamo još top ekspert, jedna osoba je to sada postigla, naš sponzor Štefani Slovačke, on e, ima 3 eksperta, ima 10.000 dolara investicije i dobiva u prvoj liniji 17%, drugoj liniji 7%, 5%, 4%, 3%, 1% i do 24. dubine 0,1%. I on dobiva punih 50% share accounta. Znači, ako je u prvoj liniji ovaj tjedan zaradio 1000, dobit će još 500 na share account, od čega, može isto, od čega može samo kupiti dionici. Znači, share account nije za isplatu, nego služi samo za kupovinu dionica. Ono što još nisam rekao za dionice, kompanija Skyway Capital je osigurala neki 300 milijuna dolara. A u slučaju da niste zadovoljni sa dionicama, sa dividendom u sljedeće tri godine vi imate tražiti povrat novca uz 3% obeštećenja godišnje kamate. Znači to imate u ugovoru, možete pročitati na ruskom i engleskom jeziku. Ovo je sažetak, znači kao partner, konsultant, lider, master, ekspert i top ekspert, do koje razine koliko dobivate, znači samo jedna tablica. Ovo je interesantno, izuzetno pravedno. Ako vi imate recimo pet prodaja, da tako nazovemo, Znači, jedan vam je ušao investitor, investira, uzuje recimo 5 paketa po 50 dolara ili 25, i vi od tog trenutka do kraja mjeseca imate 16% na prvu liniju, ne 15. To mogu biti 4 ili 5 različita investitora, može biti i jedan. Ako imate 10 prodaja, tada dobijate 17% i dobijete Pazite sad ovo, 1% na sve ovo što je bilo do sada. Znači, unatrag, jer ste vi to zaradili, će vam još 1% isplatiti na sve ove. Isto tako vrijedi i na 20 prodaja, gdje ćete imati 18%. Expert, top top eksperti imaju do 20, jel, zato je to naznačeno. Ali ćete dobiti još 1% na sve ovo ostalo. To mi se jako sviđa jer su korektni, fair i nema kašnjenja bonusa, znači čim neko kupi paket u roku minutu dvije vi ćete to dobiti na računu. Najduže sam čekao neki 10 minuta kada je bilo zadnji dan i zagušenje servera jer su svi htjeli kupiti po starom diskontu. To će biti isto sada krajem 12. mjeseca. Svaki će čekati onaj zadnji trenutak, a danas ili sutra to isto može napraviti po istim cijenama. Ali mi smo takvi Ljudi kažu, Mađari, i kod njih je to tako, tako je i u Poljskoj, tako je u Slovačkoj, Češkoj, pa čak i u Njemačkoj jer su Njemci sada intenzivno krenuli raditi. Otvorila se Italija, otvorila se Engleska, znači, evo, ide se prema zapadu, ali Amerikancima ne daju dionice, mislim da im neće ni dati, tako da e, žele raditi uglavnom tu sa Europom i, e, o, o, i sa Rusijom, jel Evo, to je što se tiče marketing plana. Ovo smo već i rekli. Evo, možemo pokazati jedan projekt od Australije. Da vidimo, ja možemo to malo povećati. Evo, ovo su neki planovi Australije koji žele izgraditi dionice napravili su izračune projektne dokumentacije, tako da o tome će se sada sutra, preko sutra, razgovarati u Minsku. I mi sutra nemamo službeni webinar, zato što su svi u Minsku, a sljedeći tjedan vjerujem da ćemo dobiti puno novih informacija, odnosno već i do sljedećega tjedna. Meni ovaj projekat prekrasno izgleda. E, imao sam prilike znači stvarno sjediti u, i u tim vozilima a vjerujem za 3-4 mjeseca u Minsku kad odemo da se i pravo i provozamo i e, to će biti veoma interesantno evo Indija je e, mislim da su u završnoj fazi dogovora za jednu etapu od 12 km blizu i Lame to će biti jedna ogromna reklama jer čitav svijet e, prati šta se tamo događa i kad budu rekli da idu posjetiti Dalaj lamu a provozat će se Skyway-om, možda već sljedeće godine, <clears throat> bit će odlična reklama. Ja vjerujem da će ovaj projekt e, zaživiti e, vrlo brzo u, na svim kontinentima, i da ćemo za dvije, tri, pet godina, će biti normalno da se vozimo Sky, Skyway-om, Naravno, niko nikada neće reći da će sada prestati voziti se automobilima, tramvajima, sve će to postojati, pa i brod će voziti. Znači, Skyway će biti jedna mogućnost gdje ćete se moći prevesti od točke A do točke B, da li je to 1 km ili 10.000 km uz jako dobru cijenu, vrlo visoku sigurnost i uštediti sate, sate čekanja na aerodromima i na željezničkim stanicama, da dobijete vezu i da se možete voziti dalje. Dakle, Skyway je jedna strašno dobra stvar, a ja mislim da ćemo mi biti najsretniji vlasnici ovih dionica, jer ako budemo dobivali dividendu, to će biti prava stvar. Gospodin Junicki je obećao da ljudi neće imati interesa prodavati e, dionice. Da li će na burzi, e, kada izađe sa jednim dolarom, biti 2 dolara, 10, 50, 100 dolara, to nitko danas ne može znati. E, ostaje nam da sačekamo i da se uvjerimo, a ako neko bude htio, moći će ih prodati, čak i već u šestom mjesecu sljedeće godine, tako je planirano. Kako se budu prodali ovi paketi, kompanija će otkupljivati nazad. Dionice od onih ljudi koji su skeptici, koji neće čekati još možda 6 mjeseci ili 10 mjeseci da počnu dobivati dividendu. Uvijek je bilo takvih, uvijek će biti. A i bit će nas sretnika koji ćemo možda uživati u mirovini i u dobrobiti Skyway kompanije. Evo, ja bih imao toliko za večeras sljedeći ponedjeljak u isto vrijeme u 20 sati opet ćemo održati pozovite e, svoje prijatelje neka čuju za Skyway u Hrvatskoj jako malo ljudi zna Bosne i Hercegovini dvije tri osobe Sloveniji dvije tri osobe Srbiji Crnoj Gori jako malo Mađara već ima mislim 8000 Čeha Slovaka još više tako da super ja vam želim i dalje ugodnu večer 21 sat je vrijeme je isteklo, sve informacije dobivate na mail, pridružite se s Facebook grupi, svaki koji je član i koji namjerava postati član, slobodno nek nam se pridruži i ne gleda i uživaju u informacijama. Hvala vam lijepo i lako noć.